Dobar dan, počinju vijesti Vinkovačke televizije. Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća Vinkovaca izvješće o radu podnijelo je nekoliko gradskih tvrtki i ustanova, no najviše je polemike izazvao prijedlog za dobitnike javnih priznanja grada Vinkovaca. Među odabranih 16 su Opća bolnica Vinkovci, koja obilježava 180 godina neprekidnog i uspješnog javnog djelovanja u organiziranju i obavljanju medicinske službe, te Vinkovački vodovod, koji djeluje 40 godina. Za dugogodišnji rad u razvoju i promicanju gospodarske, obrtničke i poduzetničke djelatnosti priznanje će dobiti Vinkovačko udruženje obrtnika. Moram priznati da je ove godine izuzetno bila bogata zapravo ponuda, odnosno prijedlozi institucija, udruga, građana Vinkovaca, tako da smo imali 20 zapravo prijedloga za dodjelu priznanja, nagrada grada Vinkovaca i počasnog građanina grada Vinkovaca. Ovih dana započela je izgradnja nogostupa u ulici Antuna Mihanovića u naselju Gredice u Županji. Za stanovnike, ali prije svega djecu, to će značiti sigurnost kretanja, budući da su se kao i većina stanovnika Gredice do sada kretala kolnicima. Uz Mihanovićevu nogostupi će se raditi i u Stepinčevoj ulici. Staze se rade putem javnih radova, a takav način u gradu su primijenili i u izgradnji nogostupa u Štrosmerovoj ulici. Imamo dobre majstore. Možemo reći za relativno malo novac napravit ćemo velike stvari. Vidim da su građani zadovoljni u dijelu Županje što radimo staze, a isto tako znamo da ovdje puno djece prolazi ovaj pored škole. Ja se nadam da će to biti stvarno velika stvar za ovaj dio Županje. Pa eto, jedno nam je zadovoljstvo što će biti ljepše, bit će i za djecu koja su ovdje, koja ne moraju ići cestom gdje idu prolaze auta, nego će ići stazom i mislim da je to u redu, eto. Nakon što je početkom svibnja u Vukovaru, a u organizaciji fotokluba Digit održan prvi fotomaraton na kojemu su sudjelovali brojni profesionalni i amaterski fotografi, jedan dio njihovih uradaka prikazan je na izložbi fotografija u Hrvatskom domu u Vukovaru. Među 60 radova našli su se i nagrađeni uraci. Kvalitet slika je zadovoljavajući i smatramo da je može dostojno predstavljati Vukovar kroz putuće izložbe u Hrvatskoj, a tako i podunavskim zemljama. Sport. U Vukovaru je prije Domovinskog rata djelovalo 7 košarkaških klubova, od toga 5 muških, a košarkaški klub Borovo bio je u najvišem rangu natjecanja. Nakon dugog razdoblja napokon su se stekli uvjeti za oživljavanje rada ovog kluba. Na osnivačkoj skupštini košarkaškog kluba Borovo za predsjednika je izabran Đorđe Čurčić, a do predsjednici su Luka Živković i Zlatan Dominković. Mi smo se okupili da obnovimo rad košarkaškog kluba Boro, koji ima dugačku povijest, i na neki način želja nam je da okupimo djecu, znači prvenstveno rad sa djecom, mlađim kategorijama, rad u školama. Pokrivat ćemo teren osnovne škole Blago Zadro, osnovne škole Siniša Glavašević i osnovne škole Borovo. Znači tu je negdje preko 1000 đaka i jedna fina osnova za 4 trenera koliko trenutno imamo u klubu, da to pokriju i da iz toga izvuku nekakvu kvalitetu koja će bar na jesen, nadam se, moći krenuti u kadetsku ligu. I još o vremenu. Današnji dan obilježava izmjena oblaka i sunca, a nije izostao ni pljusak s grmljavinom. Temperatura zraka 28 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti djelomice sunčano i većinom svježije. Uz više oblaka u noći i ujutro očekuje se malo kiše. Najniža jutarnja temperatura od 11 do 16, najviša dnevna uglavnom između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost. Budite s nama i u Dnevniku. Doviđenja.